Sveti Ignacije Lojolski. U katoličkom kalendaru danas se prisjećamo osnivača družbe Isusove. Sveti Ignacije Lojola bio je najmlađe dijete plemičke baskijske obitelji, koja je živjela u dvorcu nedaleko mjesta Azpeitia na sjeverozapadu Španjolske. Rođen je 1491. godine. Prema tadašnjoj tradiciji, sva muška djeca rođena nakon prvorođenoga sina bila su predodređena za crkvenu karijeru, kako se ne bi dijelila obiteljska baština. No Ignacije je imao druge planove. Postao je vojnik u službi Karla V. Za vrijeme bitke kod Pamplone, topovska kugla pogodila ga je u nogu, te se povukao u svoj dvorac. Tijekom oporavka, koji je bio dug i mučan, Ignacije je počeo čitati knjige pronađene u staroj škrinji. Bile su to Život Isusov i zlatna legenda Jakopa de Verace. One su mu u potpunosti promijenile pogled na život. Ignacije je shvatio kako smisao svog života neće pronaći u žaru bitke ni u radosti pobjede, već samo slijedeći Isusa Krista. Kad je ozdravio, krenuo je na hodočašće Gospi od Monserrata i pred njenim nogama odložio sjajnu vitešku opremu i vojničko oružje. Bio je to početak dugog putovanja do obraćenja koje će ga odvesti do Jeruzalema, Pariza i na kraju Rima. Nakon oporavka, ono što je imao dao je siromasima i odlučio se u potpunosti predati na službu Bogu. Skoro godinu dana boravio je u špilji Manresa i proživio vrijeme pokore i milosti. Osjećao je kako ga Bog odgaja poput učenika i vodi ga u duhovnom životu. U to vrijeme počeo je zapisivati svoja iskustva u knjižicu iz koje nastaju duhovne vježbe. U Parizu upoznaje svojih prvih 6 prijatelja, Franju Ksaverskog, Alfonsa Salmerona, Nikolu Bobadilju, Petra Fabera i Simona Rodrigesa. Skupina se 1534. godine obvezala služiti Bogu i posvetiti svoj život živeći u siromaštvu i čistoći. Bila je to prva jezgra družbe Isusove, a bulom iz 1540. godine Papa Pavao III. Potvrdio je družbu Isusovu kao novi red. Njegov izvanredni molitveni život odražava se u duhovnim vježbama, temelju isusovačkog života. Ignacije je bio obasut milošću i mogao je pronaći Boga u svim stvarima, a tajna njegove duhovnosti vrlo je jednostavna, kao što je i njegov čitav život bio. Ljubiti Gospodina i služiti mu svim srcem, svom dušom i svom voljom. Preminuo je na današnji dan, 31. srpnja 1556. a svetim ga je proglasio Papa Grgur 1622. godine. Ovako je molio Sveti Ignacije Lojola. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju. Sve što imam i što posjedujem, ti si mi to dao. Tebi, Gospodine, sve vraćam. Sve je tvoje. Raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost i to mi je dosta. Amen.